veliku kampanju za obalu kao i kampanju protiv donošenja onakvog prijedloga zakona o pomorskom dobru iz razloga što je bilo vidljivo da i zakon o pomorskom dobru, a sada vidimo da je to isto i u zakonu o prostornom planiranju, prostor ne tretira kao zajednički resurs, resurs koji treba služiti zajedničkim potrebama, nego gleda sve moguće načine kako da se zapravo prostor privatizira u korist određenih pojedinaca. Kada sam kao predsjednica odbora za okoliš prije godinu dana održala okrugli stol ovdje, zapravo tematsku sjednicu ovdje u Saboru sa strukom iz prostornog planiranja i ministarstvom mora, ministarstvom graditeljstva i svim zainteresiranim zastupnicima, bilo je jasno rečeno nam tada i obećano da će zakon o pomorskom dobru, zakon o prostornom planiranju i zakon o građenju zajedno ići u potpuno noveliranje i kao paket zakona doći ovdje na raspravu, jer da se želi napraviti veliki zaokret u upravljanju prostorom. To se nije dogodilo. Točkasto nam je došao prvo zakon o pomorskom dobru koji je bio katastrofalan, nakon koje kad smo vodili kampanju smo skupili 30.000 potpisa građana u nekih mjesec dana protiv tog zakona. Ono što vidimo je da je minimalno što smo uspjeli napraviti je da on nije došao u drugo čitanje, jer je evidentno vlada shvatila da takav zakon ne može uputiti u Sabor i da se građani protiv njega bune. Međutim, sada kroz drugi zakon, zakon o prostornom planiranju, pokušavaju gurati iste te principe. Iste te principe upravljanja prostorom. A ti principi su vam ono što smo jučer vidjeli u priči Đurđice Klancir, da oni pojedinci koji imaju veze, koji imaju novaca, mogu ne samo graditi u najljepšim uvalama prvi red do mora, nego mogu i koristiti pomorsko dobro. Dobiti dozvole u roku keks i za korištenje tog pomorskog dobra da bi sebi gradili vile. Ali kada građani u drugim dijelovima zemlje pokušavaju dobiti za osnovnu infrastrukturu u svojim gradovima i općinama dozvole i studije i tako dalje, onda se čeka godinama. Kad treba zaštititi određeni prostor od devastacije, onda se čeka godinama. I to je ono u kojem smjeru ide i ovaj zakon i zakon o pomorskom dobru. Zbog toga je bilo izuzetno važno to što smo tada dogovorili na tematskoj sjednici, da to ide kao paket, da bi vidjeli kako jedno djeluje na drugo. Namjerno se išlo u potpuno suprotnom smjeru. Tako da, mi ćemo se i dalje baviti i pomorskim dobrom, bavit ćemo se i ovim prostornim planiranjem i zahtijevati da se prostorom upravlja drugčije. Ja ću vam reći poplave o kojima smo pričali neki dan. Zašto su tako katastrofalne? Ministar kaže zbog klimatskih promjena. Pa da, ali mi znamo za klimatske promjene već više od 10 godina. Mi već godinama znamo da će Hrvatska biti jedna od tri zemlje najpogođenije klimatskim promjenama. I uporno se odbija napraviti ono što nam je zapravo najjeftinije i najdugoročnije i najodrživije. A to je da upravljamo prostorom na način da rijeke imaju prirodni tok, da imaju prirodna mjesta za izljevanje i da tlo, šumsko tlo i zemljište uz rijeke bude oslobođeno od gradnje, da se ne sjeku šume, da bi se moglo upijati veća količina vode. Ne, to ne može. Nego će se najavljivati veliki infrastrukturni projekti koji koštaju milijarde sa upitnim efektom, a na kraju se niti nikad ne izvedu, kao što smo vidjeli na primjeru Karlovca. Zato nam je potreban državni prostorni plan, zato nam je potreban drugačiji zakon o prostornom planiranju, jer ako mi sada ne počinjemo drugačije tretirati prostor, plaćat ćemo ogromne cifre za to. I zbog ovih elementarnih nepogoda koje se događaju, ali i zbog toga što nećemo više biti u stanju upravljati sami svojim prostorom, jer će biti privatizirani. Jer ni jedna vlada kasnije, ni jedna općina, ni jedan grad tim neće moći adekvatno upravljati. A potrebe u narednih 15 do 20 godina
za kvalitetno upravljanje prostorom će biti veće nego ikad. Upravo zbog klimatskih promjena i upravo zbog nužnosti prilagodbe naše infrastrukture na te klimatske promjene. Je li ima pitanja? Vezano za ovu investiciju u Brelima sumnjivu, hoćete li tražiti kao zastupnici i objašnjenje od Ministarstva prometa pomorstva kako su tako brzo izdane te dozvole? Možete li vi možda više nego obični građani? Da, pa mislim, tražit ćemo objašnjenje u smislu zašto se zadiralo u plan upravljanja pomorskim dobrom. Općina je mijenjala. Zašto je općina mijenjala? Zašto je to naloženo od strane ministarstva općine? Ja? Kako to, da je to išlo tako brzo, a za neke zbilja ozbiljne stvari koje su nam zajednički potrebne, koje su od javnog interesa, koje predstavljaju javnu infrastrukturu, se intervencije čekaju godinom. Naravno da ćemo pitati da li je to bilo nezakonitog utjecaja, da li je bilo trgovanja utjecajem, da li je bilo pogodovanja. A? Da, pitat ćemo. Ali isto tako znamo da dok god HDZ upravlja tim ministarstvima, da će se takve stvari dalje događati. Jer to su njihova lena, to su ti feudi gdje se sređuje svojima, a onemogućava svima drugima.